Ali ovoga, dakle, koja je osnovna poruka danas, današnje prezentacije, dati jedan opći ukupni okvir i pregled samog dokumenta. On neke od stvari koje su, ja bih rekao, i već sada znane, ali isto tako malo više detalja dati po pojedinim komponentama, odnosno poglavito efektima na gospodarske aktivnosti, odnosno gospodarske komponente u razdoblju koje je ispred nas. Isto tako, naravno, u fazi implementacije za koju smatramo da je, pa rekli bismo, i važnija od samog ove pripreme dokumenta, ili jednako važno, ajmo reći tako. Dakle, nakon što je usvojen, kao što je i Marko rekao, na prošloj tjednoj sjednici Vlade, nacrt samog plana oporavka i otpornosti, mi ovaj sljedećih desetak dana, pa i manje, zapravo usuglašavamo, nadamo se i završno, sa stručnim službama i Europskom komisijom kao takvom. I nakon toga idemo u daljnje korake, daljnje faze o kojima ću govoriti. Dakle, ono što je dobro znano, mi govorimo ovdje o ukupnom iznosu od 6,3 milijarde eura, o pripremi ovih dokumenata i samoj implementaciji. To je možda jedan segment, tu moram reći, iz perspektive svih onih kolega koji su jako, jako naporno radili sve ovo vrijeme na pripremi dokumenta, jer nije samo pitanje naših želja i ideja. U konačnici morate ispuniti određene kriterije. Neki od kriterija su dobro znani, 37% zeleno, 20% digitalno, da nema one značajne štete, jel tako, da pojedina ulaganja ne stvaraju onaj do not significant harm i slično. Međutim, to su samo neke od tih kriterija. Ima čitav niz, naravno, još i drugi koji je sve objedinjeno u brojnim dokumentima koje su periodično stizale. Dakle, nije to sve bilo, jer takve su i okolnosti. Sjetimo se prošle godine koliko je dugo trajao taj cijeli proces dogovaranja, usuglašavanja, pregovaranja na razini Europskog vijeća. Sjećate se sami koliko puta predsjednik Vlade išao u Brisel, kakvi su trajali, koliko su dugo bili i noćni sastanci itd. itd. I nakon samog tog usuglašavanja periodično su stizale različite vrste uputa, naravno jasne za sve zemlje. Međutim, ovo je jako bitno da tih 77 reformi i 152 ulaganja apostrofiramo, jer osnovna srž cjelokupnog dokumenta je za provedbu reformi koje su poduprte javnim i privatnim ulaganjima.